Poštovanje i dobrovečer, cijenjeni gledatelji. Hrvatskog redarstvenika noćas je težih fizičkih, pa i po život opasnih povreda spasila njegova odvažnost i prisebnost. U nimalo multietničkom stilu, rođen 1974. godine, kliještima po glavi i tijelu službene osobe, htio je na djelu pokazati što misli i o toj osobi, ali i o odori koju ona nosi. Premda i to sasvim dostatno za izvući zaključke i pouke, žalosno je i apsurdno da je to počinila osoba muslimanske narodnosti koja ima stan u Hrvatskoj općini Mostar u Zagrebačkoj ulici broj 9, odnosno tu je adresu prijavila i posjeduje vozačko odobrenje policijske uprave Mostar. Bilo bi krajnje vrijeme osvrnuti se oko sebe, zaštititi ljude i teroristima ovakva kova konačno stati u kraj.